Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u Brod kulture. Evo što donosimo. Prva izložba otvorena u Slavonskom Brodu u 2021. bila je prošli tjedan u Muzeju Brodskog Posavlja. Naime, na temelju međumuzejske suradnje u Slavonski Brod je došla po mnogočemu posebna izložba. Legendarni vojskovođa Baron Franjo Trenk bio je predmet istraživanja čeških znanstvenika. Na temelju podataka Muzeji grada Brna postavili su izložbu koja donosi do sada nikada predstavljene detalje o ovom karizmatičnom vođi. Od prošlog tjedna mogu je razgledati i Brođani. Nesvakidašnja izložba u Slavonskom Brodu nastala na temelju međunarodne suradnje i međumuzejske suradnje muzeja iz Češke i slavonskih muzeja iz Hrvatske. Neobično mi je drago što baš na današnji dan, uoči dana kada obilježavamo rođendan muzeja 23. siječnja, izložbu Baron Trenk, novo lice legende, imamo prilike predstaviti i brodskoj javnosti. Razloga je puno, ali samo ime Baron Trenk sigurno odgovara na mnoga pitanja zašto baš tu izložbu. Baron Franjo Trenk je odrastao, jedan dio svog ranog djetinjstva je proveo baš u Slavonskom Brodu. Njegov otac je bio zapovjednik Brodske tvrđave. On je čovjek koji se diči Slavonijom. Ovdje je pohađao jedno vrijeme i školu, Isusovačku gimnaziju. Isto tako, od svojih Slavonaca, tisuća Slavonaca, napravio čuvenu vojnu postrojbu, pukovniju koja je diljem Europe bila poznata kao Trenkovi ponduri. Riječ je o čovjeku kojem su se ispredale priče koje su prolaskom vremena pretvarali u mitove, mitovi postajali legende i tako sve do današnjih dana. Izložba o baronu Trenku i novim saznanjima i vizualizacija koja je odrađena temeljem znanstvenih istraživanja. Zajednička je suradnja Ministarstva kulture i medija iz Hrvatske i čeških institucija. Izložba je već bila prikazana prošle godine u Požegi, ali nama je ona jako zanimljiva, jer naše najvrijednije kulturno dobro, tvrđava Brod, barokna, uvijek se spominje u kontekstu nje i Baron Trenk, odnosno njegov otac bio je zapovjednik tvrđave svoje vremeno. Izložba je pobudila veliku muzejsku javnost i usprkos ovoj pandemiji krizi. Prošle zime bila je još u 12. mjesecu u Gospiću, nakon Slavonskog Broda ide u Pakrac, nakon toga u Novu Gradišku, poslije toga vjerojatno u Osijek i onda se vraća kući u grad Brna. Sretan sam što je u tu priču upao i Muzej Brodskog Posavlja. Dakle, organizator izložbe i one koje se skupa osmislio je Gradski muzej u gradu Brnu u Češkoj Republici, koji je zapravo u suradnji sa Masarykovim sveučilištem, njihovim antropološkim odjelom, zapravo istraživao kriptu i posmrtne ostatke Franja Trenka koje se nalaze u grobnici u Kapucinskoj crkvi u gradu Brnu. Ti su ostaci zapravo zemni poprilično dobro, zahvaljujući mikroklimatskim uvjetima, ostali sačuvani i na temelju današnjih suvremenih istraživanja moguće je zapravo bilo rekonstruirati kako je doista izgledao Baron Trenk. Mi imamo vizije slikara zahvaljujući portretima iz Požege koje smo posudili iz muzeja iz Slavonije i iz Osijeka. Međutim, ovaj portret koji se nalazi iza mene zapravo bi trebao biti možda najvjerniji njegov prikaz koji je napravljen na temelju tih
znanstvenih istraživanja. Dakle, znanost, antropologija i medicina s jedne strane, s druge strane muzejska struka, prilika da se podsjetimo na ovoga jednog slavnog Evropljanina. Zašto kažem Evropljanina? Dakle, po svom rođenju, po svome ocu, on je bio Prus, rođen je u Južnoj Italiji, odrastao je u Slavoniji, jedno vrijeme, dakle, u našem Slavonskom Brodu, u tvrđavi, a u svojim, zapravo, za vrijeme svojih putovanja, za svoga vojevanja, bio je poznat u cijeloj Europi. Zapravo, baš zahvaljujući Franu Trenku, su njegove postrojbe koje su bile poznate, brzo se proslavili zbog neobične vještine, zbog hrabrosti, zbog odanosti svome vođu, ali zbog svog izgleda, jer živjevši ovdje u vojnoj krajini, obukao svoje pandure u odoru koja je bila mješavina istočnjačkog turskog utjecaja i evropskoga. Isto tako, postoje naznake da je baron Franjo Tenk možda uspostavio prvu suvremenu vojnu glazbu u Europi, jer opet će tu biti dosta i turskih utjecaja iz razloga što znamo da su Osmanlije poznavale utjecaj i važnost vojne glazbe koja bi njihovoj vojsci dala moral, a tjerala strah u koste neprijatelju. To je vrlo vješto koristio baron Trenk, pogotovo i uz to koristeći i instrumente brojne udaraljke, činele ili puhačke instrumente glasnog greskog zvuka poput zuruli, koje su u Europi bile nepoznate, a koje su davale, sigurno pomagale taktičkim pomocima njegovoj vojici, a tjerale strah u kosti njegovim neprijateljima. Izložba je otvorena u ovome fizičkom smislu svakako. Kustosica izložbe u Slavonskom Brodu je naša muzejska savjetnica gospođa Ivanka Bunčić, koja je organizirala da ovo sve izgleda ovako lijepo kako izgleda. U ove prve dvije prostorije vidimo ove panoje u kojima se opisuje i život i taj vojni put barona Trenka. Postoje neki predmeti njegovi iz njegovog vremena, iz muzeja iz Požega, postoje portreti iz Osijeka i Broda o kojima sam već govorio. Isto tako postoje i dio oružja, pušaka, jatagana koji su iz fundusa muzeja Brodskoga Posavlja. Također u trećoj izložbenoj sali gdje je zapravo snimljen film na temelju predstavke ovoga lika barona Trenka. I gdje se vidi video projekcija njegovog kostura. Smo postavili i panove sa planovima Brodske tvrđave da naglasimo tu povezanost barona Trenka sa Slavonskim Brodom i sa Slavonije. Ima dovoljno prostora u tvrđavi Brod i najkvalitetnija povijest je zapisana i najvrijednija iz doba baroka, znači od onda pa do danas sve što u Brodu i u našoj županiji je značajno za kulturnu baštinu, baštinjeno je i treba ga prikazati. Sada su obnovljeni dijelovi tvrđave, dijelovi kavalira, znači dio zapadnog kavalira i u projektu je sad dio sjevernog kavalira koji se planira namijeniti, upravo je jučer objavljeno, nematerijalnoj baštini, znači tradicijskom govoru. Evo, baron Trenk zaista je bio pravi Evropljanin, ali je više puta naglasio i ostalo je zapisano da je sam za sebe rekao da je Slavonac. U tome smislu, evo, pozivam Brođanke i Brođane, pozivam njihove goste da slobodno posjete Muzej Brodskog Posavlja u radno vrijeme na koje je označeno radnim danom, dakle od ponedjeljka do petka prije podne, utorkom, četvrtkom od 5 do 7, u nedjeljom od 10 do 13 sati i uz pridržavanje naravno epidemioloških mjera u malim grupama, u obiteljskim posjetima, da dođu u muzej, jer uz zanimljivu priču, uz zanimljive panoje, uz zanimljive predmete, moći će vidjeti i suvremeni dizajn i multimediju kojim se danas muzeji koriste.
Dakle, spominjući ovu međunarodnu suradnju, evo želio bih samo izraziti zapravo zadovoljstvo što je Muzej grada Brna u Češkoj, odnosno kustosove izložbe gospodin Petar Vahut nam dozvolio da dao nam na neki način svoje autorska prava da priredimo digitalnu verziju ove izložbe. Isto tako, tragajući za glazbom barona Trenka, evo informacija koju sam dobio od gospođe Dunje Vanić za Trenkovu korašnicu. Naravno, na YouTube-u sam tražio zapravo snimku koja bi najviše odgovarala i bila primjerena i prostoru i situaciji i ozbiljno snimljena, pa sam nekako mi je uho, da tako kažem, zapelo za zvuke koje su snimili članovi vojnog orkestra iz Salzburga. Evo, imamo njihovo dopuštenje zapravo da tu glazbu puštamo, tako da posjetitelji kada budu obilazili ove prostore, slušat će zvuke Trenkove korašnice za koje postoje indicije da je možda sam napisao. Da li je sam napisao, to je posao za muzikologe da još istraže, ali notni zapis svakako ostavio Franjo Kuhač, on je objavljen u Vijencu i danas postoje brojni aranžmani i ta glazba koja je poznata kao Budnica Trenkovih pandura je objavljena i evo, prilikom ove izložbe, osim što ćete moći čuti i vidjeti i saznati druge podatke, slušat ćete glazbu barona Trenka. Ukrajinci kao manjinska zajednica u Hrvatskoj aktivno djeluju već dugi niz godina. Na području Brodsko-posavske županije danas živi oko 300 Ukrajinaca. Njihovo kulturno-prosvjetno društvo obilježilo je 40 godina postojanja. Tom prigodom nedavno su izdali i knjigu. I upravo je ona, kao i rad društva, tema u nastavku Broda kulture. Ukrajinci zapravo su počeli dolaziti već krajem 19. stoljeća. Znači više od 120 godina se nalaze na ovim baš prostorima naše sadašnje Brodsko-posavske županije. Ti razlozi dolaska uopće Ukrajinaca na prostor današnje Hrvatske su uglavnom ekonomski razlozi. Znači to bi kod danas što su migracije prema zapadu zbog posla, tako su i oni. Zapravo je u onom trenutku to bila jedna država, Austro-Ugarska monarhija, kojoj je pripadala i Hrvatska i zapadni dio Ukrajine, Galicija tadašnja, tako da su zapravo vlasti htjele kolonizirati ove dijelove, u prvom redu Bosnu koja je nakon odlaska Osmanlija ostala opustošena i ove možda dijelove uz rijeku Savu gdje je bilo manje stanovništva nego recimo nekim drugim dijelima Hrvatske. Na području Brodsko-posavske županije po zadnjem popisu nas ima 320, a na području grada nas ima 98. upisanih Ukrajinaca. Ukrajinaca danas zapravo ima jako puno, samo što se ne izjašnjavaju Ukrajincima. I to se može vidjeti iz njihovih prezimena. Jer zapravo prezimenec nekako identitetski obilježava. Znači, možda je već prošlo 6-7 generacija od tih prvih Ukrajinaca koji su došli na ove prostore. Međutim, to prezime je ostalo i većina danas Brođana i Hrvata iz okolnih sela i ne zna zapravo odakle potiče njihovo prezime. Uglavnom su se naseljavali na prostoru zapadnog dijela županije, ali isto tako bilo je na istoku. Tako da možemo vidjeti zapravo po prezimenima da skoro, ne baš svako mjesto, ali svaki dio naše županije imalo je zapravo i doseljenike iz Ukrajine. 1979. godine pripadnici ukrajinske nacionalne manjine osnovali su ukrajinsku sekciju pri Erkudu Đuro Đaković. Društvo zatim mijenja ime u Ivan Senju Gujak, a od početka 90. nose današnje ime Ukrajinsko kulturno-prosvjetno društvo Ukrajina Slavonski Brod. 40 godina u radu jednog manjinskog društva je veoma puno. Treba naglasiti da smo mi cijelo vrijeme veoma marljivo radili, nastupali, da nismo imali prekida. Jedino tijekom Domovinskog rata kao i svi ostali. Ukrajinci su uglavnom bili svi pripadnici Zbora narodne garde Hrvatske vojske i znači aktivno su sudjelovali u
stvaranju neovisne Hrvatske države, na što smo ponosni, a to nam priznaju i većinski hrvatski narod. Tako da su to evo ovako neke stvari koje možda govore i o meni, a i o nama, Ukrajincima, kao nacionalnoj manjini. A u prvih 10 godina rada doslovno su obišli Europu. Ono što je zanimljivo, to je da je, recimo, tih 80. godina društvo bilo jako, jako aktivno. Tad je zapravo bio nekakav zenit društva. 90-ih, naravno, zbog ratne situacije je malo zamrlo i onda se opet aktiviralo, recimo, zadnjih 10 godina. Čuvaju svoj jezik, tradiciju i kulturu, a ono što je posebno svakako je ukrajinski ples i pjesma. Najveće priznanje ističu iz društva bilo je kada im komplimente daju stručnjaci za ukrajinski folklor. Puno puta i u matičnoj domovini u Ukrajini, gdje smo i tamo oduševljavali svojim nastupima, često su nas pitali koliko vas ima u Hrvatskoj, kad smo mi rekli da nas ima negdje 2000, oni nisu to razumjeli, oni su mislili jedno 200 000 ili nešto u tom stilu, jer stvarno kad smo se pojavljivali, to su bili nastupi respektivni i za njihove pojmove. 2 puta tjedno imamo probe, redovite probe, tako da članovi dolaze, tu vježbavamo, imamo voditelje koji su proizašli iz našega društva, povremeno su nam prije Domovinskog rata dolazili i koreografi iz Ukrajine koji su postavljali koreografije, poslije su to naši uvježbavali. Tako da evo imamo dosta tih koreografija, kao što se vidi na našim nastupima, to su dosta složene i teške figure, fizički teške skokovi. I to tako da evo tu dolazi do izražaja mladi dečki prvenstveno koji svojim atraktivnim skokovima i pokretima, a naravno i gracioznošću djevojaka, a da ne govorimo kad tu komponiramo i narodne nošnje, da to izgleda veoma, kada je uvježbano, da to izgleda veoma lijepo i atraktivno, samim tim što smo mi ovdje kako bi rekli, ures ovim našim šokačkim hrvatskim društvima, jer mi smo drugačiji nego oni. I znači i to jednostavno prolazi kod publike i svega, ali bez obzira na sve to, ako nema kvalitete, primijeti to i publika, ona već zna šta je dobro, da li je skok dobar ili nije, odnosno da li je figura dobra ili nije. Tako da evo, možda smo već i brodsku publiku i navikli na svoju nazočnost na ovim prostorima, jer pored ovoga našega društva u Brodu, mi imamo još društvo u Kanjiži i u Šumeću, tako da na našoj Brodsko-posavskoj županiji u principu imamo najveću koncentraciju i ukrajinskih udruga i samih Ukrajinaca. Iako podaci govore da u Zagrebu ima najviše Ukrajinaca, međutim to je sasvim logično, jer svi iz ovih manjih mjesta, ruralnih sredina odlaze prema Brodu ili prema Zagrebu, tako da se ta situacija sa brojem stanovništva promijenila. Ali kažem, i na početku dolaska Ukrajinaca na ovi prostori su bili najviše napučeni Ukrajincima. Svojim nastupima oduševljavaju i Slavonce na brojnim domaćim smotrama. Atraktivan kakav je, ukrajinski folklor privlači brojne, pa i one koji nisu članovi ukrajinske nacionalne manjine. Svaki član koji nije ukrajinske nacionalne manjine je dobro došao član i prihvatimo ga kao da je naš. I na kraju bude mu ljepše s nama nego možda među svojima. Jel? Drago mi je što su se pokumili. Znači, kad su imali krizme, pričesti, onda su članovi jedni drugima bili kumovi. To je velika stvar i mi imamo jedini, 10 bračnih parova. Mi smo radili marljivo, radili smo kontinuirano. Evo ovdje smo u radničkom domu, isto nismo 40 godina, ali nekoliko godina manje. Znači imamo dosta dobre uvjete za rad. Našim trudom i organizacijom uspijemo skupiti i djecu Ukrajinaca, a još više i ovih pripadnika drugih naroda, prvenstveno Hrvata, koji dolaze sa radošću u društvo i plešu ukrajinski folklor.
zatim druže se, zajedno nastupamo, znači diljem Hrvatske, a bili smo puno, puno puta i u matičnoj domovini u Ukrajini. U povodu 4 desetljeća rada i djelovanja Tatjana Melnik iz Brodske podružnice Hrvatskog instituta za povijest te Nikola Zastrižni, predstavnik Županijske ukrajinske nacionalne manjine, istraživali su, sabrali podatke i objavili knjigu. Ona ostaje kao podsjetnik na kulturu, ljude, nastupe i sve što je obilježilo povijest ovog društva. Malo je štiva koje je pisano o Ukrajincima i pogotovo ukrajinskim udrugama. Ova knjiga je, ja mislim, jedna kruna rada ovoga društva i sada u ovim novim uvjetima kako će biti, ja očekujem da će biti dobro i da ćemo nastaviti dalje sa radom, ali sa jednom zadrškom. Od ukrajinskog bala, smotre dječjeg stvaralaštva do nastupa u Hrvatskoj i Europi, koronavirus im je u prošloj godini zatvorio brojna vrata. U ovoj čekaju ponovno otvaranje društva za ono što najviše vole, probe, nastupe i gostovanja, te ponosno predstavljanje svoje kulture i tradicije. Noć muzeja 2021. godine nije odgođena, nego će biti prva digitalna. Što to znači? Na koji način će se otvoriti muzeji i galerije u vrijeme koronavirusa, te što nas to čeka u Slavonskom Brodu, donosimo u nastavku. Manifestacija Noć muzeja ove godine, ona je planirana kao 16. Noć muzeja, digitalna zbog pandemije koronavirusa, zbog potresa, zbog nemogućnosti posjetitelja da dolaze u institucije kulture, u muzeje i druge galerije. Tako da su se institucije prilagodile novom vremenu i u digitalnom obliku će prikazati svoje najvrijednije i aktualne sadržaje. To se zove Noć muzeja u doba krize. Noć muzeja započinjemo sa programom u 18 sati, to je otvorenje izložbe Ranko Stajić skulpture. Veliki broj Brođana, brojne generacije Brođana poznaju profesora Stajića isključivo kao pedagoškog djelatnika, profesora likovne umjetnosti na Brodskoj gimnaziji, na koju dolazi 65. godine neposredno nakon završene likovne akademije u Zagrebu i radi na njoj sve do svoje mirovine 2003. godine. Međutim, paralelno sa tim pedagoškim radom, aktivno cijelo vrijeme radi i svoj primarni zapravo poziv, a to je ovaj kiparski, za koji, kažem, veliki broj Brođana nije znao da postoji ili je znao za neke od njegovih javnih skulptura, a ove koje predstavljamo na izložbi su skulpture iz obiteljske ostavštine i to skulpture koje velikim dijelom nisu niti vidjele zapravo svjetlo dana, da tako kažem, jer ih je on samozatajno radio u svom ateljeu i nije puno izlagao, imao je tek dvije samostalne izložbe, jednu 68. i jednu 84. godine, tako da je veliki broj skulptura je do sad bio nepoznat Brodskoj likovnoj publici. Gdje
Vjerujem da će evo mnoge zanimati kako to izgleda, kakva su pravila u noći muzeja, znamo da su evo stroga epidemiološka pravila, evo kako će to sve zajedno organizacijski izgledati. Tako je, ukoliko nas vrijeme posluži, samo otvorenje izložbe smo planirali vani ispred Galerije umjetnina, jer tu ipak može nešto više ljudi biti okupljeno na jednom mjestu, a u prostoru, izložbenom prostoru galerije u kojem je postavljena izložba, može u isto vrijeme boraviti najviše 25 osoba. Obzirom da smo mi odlučili biti otvoreni upravo s ovom izložbom do 22 sata, vjerujem da će se ljudi nekako rasporediti i svi zainteresirani da će doći, da neće čekati puno vani na svoj red da pogledaju izložbu. A u svakom slučaju im ostaje i idućih mjesec dana, jer izložba traje do 20. veljače u radnom vremenu Galerije Ružić, za doći u miru pogledati izložbu i isto tako naravno online inačicu na našoj web stranici. Za kraj upravo, to je online elementima, evo što će se sve online moći pogledati. Tako je. Dakle, mi smo nekako isto svoj program podijelili po nekoj satnici da bi ljudi mogli jednostavnije pratiti i organizirati se, pratiti one sadržaje koji ih zanimaju. U 19 sati na YouTube kanalu Galerije bit će izvedena predstava, interaktivna predstava Odmica u galeriji. Projekt Galerokaz, čiji ona dio, je završio. 12 izvedbi je odigrano u izvedbi kazališne družine Ivana Brlić-Mažuranić. Međutim, ako je netko preskočio ili želi još jednom reprezirati, slobodno neka pogleda, predstava će biti dostupna na YouTube-u, na YouTube kanalu Galerije umjetnina. Nakon toga slijedi program koji ponavljamo od studenog 2020. godine, program književne manifestacije Tadijine jeseni. To su odmah nakon predstave jedna pjesnička večer, nazovimo je tako, digitalna pjesnička večer stoljeće Tadijine književnosti, koju je pripremio, odnosno prvih 10 pjesama koje je Tadijanović napisao u Brodskom samostanu, izvodi mladi brodski glumac Matej Đurđević. Nakon toga je na YouTube kanalu Galerije online koncert koji je pripremila glazbena škola. Učenici i nastavnici izvode praizvedbe Tadijinih pjesama na koncertu nazvanom U tišini bez kraja. Nakon toga slijedi književna online večer koju je za Tadijine jeseni pripremila Gradska knjižnica Slavonski Brod, na kojoj školska knjiga, odnosno dr. Ante Žužul, predstavlja, upravo govori o stoljeću Tadijinog pjesništva, stavioši naglasak na zbirku Srebrne svirale, koja je protekle godine obilježila 60 godina od svog izlaska, prvog izdanja. I za kraj smo ostavili još jedan set pjesničke večeri, to je koji govori naš poznati glumac Joško Ševo, dakle Tadijine stihove po izboru. Evo, za svakoga po nešto, nešto za mlade, nešto za one starije, nešto za ljubitelje književnosti, likovnosti, tako da evo, mislim da smo dobro odgovorili ovom digitalnom izazovu. Za manifestaciju Noć muzeja Ministarstvo kulture i medija, konzervatorski odjel također je priredio prezentacije o načinu projektiranja gradnje i to što se događalo vezano za spomen galeriju Ivana Meštrovića u digitalnom obliku, a kako je prošle godine već u doba krize održan znanstveni skup u Cerniku o povijesti Franjevaca i Franjevačkog samostana u Cerniku. Mi smo također priredili presjek djelovanja Franjevaca na prostoru Brodsko-posavske županije s prikazom naša dva živuća, Franjevačka samostana u Slavonskom Brodu i u Cerniku, kao i ugasli samostani u Kobašu i u tvrđavi Stara Gradiška. Muzej Brodskog Posavlja je od samog osnutka manifestacije sudjeluje u manifestaciji Noć muzeja.
Tako da ćemo i ove godine, prema naputku Ministarstva kulture, u suradnji sa organizatorima dogovoreno je da ne bude fizički posjeta muzeja, nego da sve priredimo online. Tako da na našim web stranicama Muzeja Brodskog Posavlja, gdje smo do sada priredili 4 izložbe stare, ali evo danas uz ovu izložbu otvaramo također i digitalnu izložbu koja se zove Muzej Brodskog Posavlja od 1934. do 2021. godine. Iz razloga što želimo javnosti putem virtualnih medija prezentirati i pokazati što se u muzeju radilo kroz sve ove godine, upozoriti na najbitnije stvari i podatke iz prošlosti i na također ukazati na ono što se radilo neposredno prošlih godina i što će se raditi u bliskoj budućnosti. Idući tjedan, dakle u petak, predstavit ćemo digitalnu izložbu Baron Trenk, novo lice legende. Organizirat ćemo šetnju gradom uz pomoć naših udruga. Dakle, imat ćemo 2 nove i 4 stare digitalne izložbe koje će posjetitelji moći pregledati i na taj način ćemo zapravo sudjelovati u Noći muzeja. Evo, priređujemo i još jednu izložbu, digitalnu izložbu fotografija, jer muzej zapravo ima izuzetno veliku zbirku fotografija koje će upravo prikazati zapravo Slavonski Brod u različita doba krize. Pa vjerujem da će to biti zanimljivo zapravo za pogledati. Hvala što ste i večeras bili s nama. Vidimo se ponovno za 7 dana. Doviđenja.